Najbolji interes djeteta je integracija. Vrlo kratko mislim da neke stvari su već bile rečene i od strane Lane u njenoj prezentaciji, sad oko strane Ivane, u vezi najboljega interesa djeteta, što smo bili se nekako i dotaknuli. Ta procjena naprosto nije nekakav jednokratan čin, nego podrazumijeva kontinuirano zapravo procjenu i preispitivanje a, rada na svakom pojedinom slučaju sa svakim pojedinim djetetom, kako bi se onda osigurale nekakve pravovremene i adekvatne odluke te donijela najbolja rješenja koja se može i revidirati zapravo u procesu upoznavanja djeteta, sagledavanja nekih novih okolnosti i činjenica koje su možda se putem odvile i tako dalje i tako dalje. Dakle, u hrvatskom sustavu skrbi o djeci bez pratnje za procjenu najboljeg djeteta, kao što smo čuli, su nadležni posebni skrbnici i skrbnici djeteta i to može i treba zapravo započeti u svakom trenutku nakon inicijalnog prihvata djeteta i nakon zadovoljenja nekih temeljnih pretpostavki za nekim sigurnim okruženjem onda u koje se djeca prihvaćaju i pružanjem neke inicijalne asistencije u naravnom smislu toga da se dijete i nahrani, da mu se omogući odmor, da mu se pruži liječnička pomoć, neodgodiva svaka druga pomoć, psihološka i tako dalje. I prema tim UNHCR-ovim smjernicama taj se proces dijeli, kao što vidite, na 3 faze. Ta preliminarna procjena gdje se identificiraju potrebe, jel, to je u onoj stvarno prvotnoj fazi kada se utvrđuje identitet djeteta, onda detaljna procjena u kojoj se analiziraju različiti faktori zapravo njegova dolaska, njegova boravka i eventualno kasnijih planova i na kraju u krajnjem slučaju odlučivanje, odnosno preporuke za nekim rješenjima koje bi se trebali donijeti. Ta preliminarna procjena bi trebala biti donesena odmah na licu mjesta, sasigurno ne duže nego unutra 24 sata po dolasku djeteta, dok se ova detaljnija može potrajati inače nekoliko dana, ali čim prije bi se trebalo pristupiti preporuci trajnijeg rješenja. Posebice za onu djecu koja će trajnije i ostati. Jel? Taj neki trijažni moment toga da se zapravo nastoji čim prije osigurati nekakav možda čak i van institucionalni oblik skrbi nakon mjesec ili 2 dana i onda dijete zapravo pružiti mu neki obuhvatniju skrb i zaštitu i stanovanje, ovoga isto bi spadalo u ovo. Zašto kažem da je rekurzivno? Zato što se može i treba zapravo ponavljati ovisno o okolnostima boravka samog djeteta. Može dalje, Nika, slajd. Vi ako ste naravno tu kao odgajatelj, niste sad neki, mnogi od vas nisu posebni skrbnici, ali ako ste kao neki odgajatelji i drugi stručnjaci pozvani ili da budete konzultirani da sudjelujete u toj procjeni najboljeg interesa djeteta, vaš doprinos, da kažem, uloga može biti u tome da osigurate recimo da drugi članovi tima razumiju neke od tih principa kojima se treba voditi cijeli taj proces najboljeg interesa djeteta, a to je da sukladno članku 2 i 3 Konvencije o pravima djeteta, dakle svaka odluka mora promicati naprosto sigurnost, emocionalni, socijalni i fizički razvoj djeteta i pristupati mu se bez diskriminacije. To uključuje ono što je Ivana spominjala, da svako dijete ima pravo izraziti svoje mišljenje sukladno svojoj dobi i stupnju zrelosti, što jamči članak 2 ovoga iste konvencije. Dakle, da se dobije jedan informirani glas od samog djeteta, da ono što se kaže ne možemo o nama bez nas, jer djeca moraju naprosto biti uključena, naravno uz sagledavanje dakle i pozicije i biološke dobi i emocionalne zrelosti djeteta i uvažavanje njegovog glasa. Kod načina svakako smještaja, ono što se treba preferirati je obiteljsko okruženje, bilo da se radi spajanje sa roditeljima ili širom obitelji, što se uvijek nekako predlaže kao možda najoptimalnije rješenje, mada ne mora biti u svim slučajima, jer da je najbolji interes djeteta da ga se spoji sa obitelji koja je možda bila spremna, jel, da ga razdvoji zapravo od sebe i kroz one neke loše primjere koje smo čuli, ali ipak kada se razmotre sve opcije i kada se vide, ukoliko se radi zaista o razdvajanju koje se dogodilo ili u startu ili putem, možda spajanje je neka prva opcija koju bi se trebalo gledati, ili u slučaju toga da se zapravo ne događa spajanje obitelji putem preseljenja u neku drugu državu gdje se obitelj nalazi, nego se preferira ovdje lokalno rješenje nekakvog lokalnog ostanka i integracije lokalnoj zajednici.
svakako bi prioritet trebali imati prakse poput udomiteljstva, osim umjesto institucionalne skrbi na prvom mjestu. Vidjeli smo da kod nas to još nije u potpunosti zaživjelo, ali uviđamo jedan pozitivan trend unazad 3 godine koji se događa. U slučaju možda starije djece, dakle oni koji su dobi od 15, 16, 17 godina, od same djeca su govorili da zapravo se njima nekad možda čini da su oni prestari sad da bi baš išli neku udomiteljsku obitelj, ali vrlo rado bi preferirali smještaj sa svojim sunarodnjacima, dakle djecom svoje etničke pripadnosti nacionalne, pa i sa domaćom djecom ukoliko bi to bilo omogućeno u oblicima nekakvog organiziranog stanovanja uz nadgledanje, superviziju, uz nekakvu asistenciju itd. itd. To bi svakako trebao biti neki princip koji, ako se može tehnički ispoštovati, da se onda ide u tom smjeru. Dakle, ono što je jasno, djeca bez pratnje imaju isto pravo kao hrvatska djeca neovisno o statusu i za inicijalnu procjenu identifikacije potreba možete i trebate koristiti onaj prilog 1 početne procjene potrebe djeteta bez pratnje koji je već integriran, nalazi se u prilogu, kao prilog u protokolu o postupanju prema djeci bez pratnje. Sad, kad i da li će on ići u reviziju, pošto je star već otprilike skoro pa 8 godina, budemo vidjeli, ali za sad još uvijek to nekakav, ajmo reći, regulatorni okvir koji koristimo. Imamo jedan komentar. Nije ključno napominjem da je prilog 1 početna procjena u praksi isključivo aktivnost stručnog radnika u pripravnosti i dežurstvu. U slučaju policijske uprave na području grada Zagreba nije nužno da je provodi radnik iz nadležnog Područnog ureda. Područne policijske uprave, područnog ureda, Zavoda za socijalni rad. Pa evo, prosti Drago, vidim taj komentar, upravo ga čitam, gdje zapravo tu se govori sad o specifičnostima rada u dežurstvu. Na početku smo bili najavili kako ćemo dodatno podržati i radilo se na razvoj sadržaja aktivnosti, pa i odnosi se na ovu početnu procjenu potreba djeteta bez pratnje. Ja bih možda htjela dodatno još komentirati da zapravo ta početna procjena ne mora završiti sa postupkom zatjecanja i identifikacije, s obzirom da nakon smještaja djeteta puno novih okolnosti, informacija mogu se saznati koje onda utječu na onu daljnju procjenu, pa evo zato možda i spominjemo. Vidim da je tu još jedan komentar. I čini mi se odličan. Da, tako je. Jučer smo imali okrugli stol na temu sustava upravljanja informacijama o zaštiti djece, gdje nam je cilj konačno postići interoperabilnost i razmjenu podataka o djeci u migracijama, uključivo i djecu bez pratnje. Postoji tu puno izazova, ali apsolutno početna procjena potreba koja sadrži mnoštvo bitnih informacija za puno različitih sustava, kada bi se digitalizirala i osiguravanjem ove interoperabilnosti mogla bi značajno informirati onda i sustav unutarnjih poslova, obrazovanja, zdravstveni i tako dalje. Hvala na komentaru. Evo, možemo nastaviti. Nika, molim ti sljedeći slajd. Da, ne, čekaj, vrati ovaj prethodni Nika. Ne, taj smo prošli, idući, prosti. Ok. Da, u tom nekom drugom koraku, nakon ove inicijalne procjene, treba se provesti onda jedan multidisciplinarni tim bi mogao provesti, dakle, procjenu unutar, recimo, 2 ili 3 mjeseca od samog prihvata, kojim se u stvari onda detaljnije nekako analiziraju i okolnosti i faktori koji određuju najbolji interes djeteta i kojim onda mogu sudjelovati i skrbnik, socijalni radnik, odgajatelji, psiholozi, po potrebi liječnici i možda čak i predstavnici nekakvih međunarodnih tijela poput recimo i UNICEF-a i slično, UNHCR-a, gdje bi onda taj individualni plan skrbi zapravo proveo nadležni područni Hrvatskog zavoda za socijalni rad u dakle, kontaktu sa ovim multidisciplinarnim timom i uzimajući u obzir ove stavke koje su ovdje navedene. Kod sigurnosti, dakako, pitanja mogućeg rizika od nasilja, trgovine ljudima, zlostavljanja tijekom boravka ovdje ili tijekom nastavljanja puta,
u vezi zdravlja i psihosocijalnog stanja, ispitati dotadašnja traumatska iskustva, opće psihofizičko stanje, postojanje kroničnih bolesti, provesti jednu opsežniju psihološku evaluaciju i osigurati terapiju. Nešto što sam se sjetio isto dok je Ivana pričala ovoga, neka od te djece, nažalost, s obzirom na te puteve kakve smo čuli da jesu kakvi jesu, dolaze čak i sa određenim ovisnostima, psihoaktivnim supstancama. Jel? A, što je znalo biti uvjetovano, barem iz njihovih razgovora, i tim teškim putevima i tom zapravo nasiljem koji doživljavaju od samih krijumčara ili kad su nam rekli, recimo, ono, morali smo, ne znam, 30 dana hodati u komadu da bi prošli neku dionicu Irana. Zapravo vrlo teško to možete izdržati osim ako se ne pomognete sa nekim nedozvoljenim supstancama i sredstvima, čisto da vas održe budnim, da vas održe u pokretu, da ne spavate noću ako trebate noću hodati i tako dalje. Nažalost, je posljedica toga da onda zapravo dolazite sa nekim ovisničkim karakterom i trebate u stvari pomoć, i medicinsku svaku da bi se izvukli iz tog pakla. Tu je obitelj i socijalni kontekst. Provjerite mogućnost spajanja s obitelji, istražite porijeklo, kulturne i vjerske potrebe, opet nas vraća na ovu priču o nekim interkulturnim razlikama i procjena pristupa školovanju i integraciju zajednici. Naročito bismo, vidjet ćemo sada evo za čas oko toga, tih perspektiva mogućih ostanka za samu djecu pratnje ili jednog trajnijeg zadržavanja. Može nikad dalje. Ono što vi možete zapravo učiniti s obzirom na, ako hoćete, bolje učinke integracije djeteta u lokalnu zajednicu, s tim da opet vraćamo se na tu priču tranzitnosti, velike fluktuacije, ali za onu djecu koje možda iskažu malo veću namjeru eventualnog ostanka, boravka i integracije ovdje, razgovarati s djetetom bez pratnje njegovim iskustvima u školi. Ako uspijevaju krenuti u školu, znamo da su jezične barijere tu dosta jake, znamo da ne postoji sustavno uključivanje djece migranata u odgojno-obrazovni sustav, naročito djece bez pratnje. Postupak pripremne nastave neka zna biti izrazito dug, čeka se mjesecima prije nego se to i slično odobri, ali škole jesu ili bi trebale biti, da tako kažemo, to jedno inkluzivno okruženje koje će u nekom smislu djeci čak i dati ideju i nadu da bi ovo moglo biti mjesto na kojem požele eventualno ostati. Dakle, tu koliko možete pomoći uključivanju djeteta bez pratnje u zajedničke školske aktivnosti, poput nekakvih radionica, lokalnih zavičajnih običaja i posebnosti, zapravo podrazumijeva s vaše strane jedan malo dodatni angažman, kontakt i komunikaciju sa školama, da biste nekako pomogli možda eventualno djetetu i u tom novom školskom okruženju. Znamo da u sve poslove možda je to nekako malo vam se čini nerealan zahtjev, ali zaista doprinosi benefitu samoga djeteta. Sami posebni skrbnici koji ne stižu se puno time baviti, možda neka to prebacuju onda na leđa odgajatelja, ali smatramo da koristi toga mogu biti zasigurno višestruke. Može se razmišljati o organizaciji grupnih aktivnosti poput nekakvih jezičnih parova gdje djeca bez pratnje podučavaju svoj jezik lokalnoj djeci, barem unutar tih trenutnih centara za pružanje usluga u zajednici gdje se nalaze. Djeca to dakako rade i samostalno, bez nekakvog ekstra poticaja. Ako se nalaze u takvim centrima, druže se sa domaćom djecom, igraju s njima nogomet, pričaju o nogometašima, o sportu, o glazbi itd. Ali može biti eventualno potaknuto i sa vaše strane. Može idući slajdnika. Integrirajte kulturne elemente u svakodnevne aktivnosti. Na primjer, priče iz zemalja porijekla tijekom čitanja ili kuharske radionice sa tradicionalnim jelima. Povežite djecu sa lokalnim klubovima, sportski timovi, umjetničke grupe, volonterski programi. Podržite ih u njihovim hobijima i interesima. Tu je neizostavna pomoć možda organizacija civilnog društva koji djeluju u prihvatilištima. Znam da ponegdje su bili, isto surađivali sa centrima za pružanje usluga u zajednici, ali ima organizacija, sad ovisi od lokacije do lokacije, koje nude svoje usluge u tom smislu, pa je to možda dobar resurs za iskoristiti. Organizirajte zajedničke događaje poput piknika ili festivala gdje djeca migranata sudjeluju aktivno.
na primjer kroz predstave ili igre, surađujte s lokalnim psiholozima za individualnu podršku, uključite djecu u programe vježbi za smanjenje stresa. Ovo su sve neki od savjeta koji su zapravo šire pojašnjeni u ovim našim specijaliziranim intervencijama koji će vam biti dostupni. Sudjelujte u lokalnim inicijativama poput Dana multikulturalnosti i pratite integraciju kroz povratne informacije. Evaluirajte učinak kroz povratne informacije od djece i prilagodite aktivnosti njihovih interesima. Nika, još molim te zadnje 2 slajda. Sad, ova priča oko toga, jel, djeca ostaju, ne ostaju, idu dalje i slično, jel, što se tu može napraviti? Pa zapravo ne puno, ali to ne znači da ne treba pokušati, jel? Neki od odgajatelja sa kojima su pričali su rekli, ok, možda naša uloga je da ih malo rekuperamo, da ih malo podignemo na noge prije nego što oni nastave put. Ali onda nekako dublje dok smo razgovarali s njima smo shvatili da ih ispituju oni u nekim njihovim životnim perspektivama, željama, snovima, nadanjima, zašto bi htjeli dalje nužno, zašto ne bi htjeli ostati i slično. Možda je dobro djetetu nekad kad se uspostavi nekakva razina povjerenja, ga barem pokušati potaknuti na mišljenje o tome zapravo što bi bilo najbolje za njega ili za nju. Da li bi to baš nužno isključivo morao biti nastavak daljnjeg tranzita tako jednim opasnim i nesigurnim putovima. Pitati dijete kako zamišljaš svoj život u narednih godinu dana, što bi ti volio raditi, gdje bi volio živjeti i što misliš ko ti može pomoći da se to ostvari. Možda će neka ta komunikacijska barijera biti prevelika, ali recimo u intervencijama predlažemo korištenje kartica koje mogu pomoći u tom smislu. Da se, recimo, kartice koje se mogu i isprintati i slično, u kojem dijete može, dakle, birajući kartice, pričati o tome koje zanimanje bi htjelo, jer su to kartice sa zanimanjem. Ili ga onda preko posredno preko tih kartica ispitati malo o nekim drugim stvarima, njegove obiteljskoj situaciji, čime se bavi njegov otac, njegovi roditelji, kako ljudi žive u njegovoj državi porijekla i tako dalje i tako dalje. Znači, otvoriti taj nekakav komunikacijski kanal u kojem će dijete barem razmisliti o tome, jel, što je to što ga tjera dalje, zašto mora ići i da li postoji nekakva perspektiva ostanka, sagledavanja toga da je možda i ovo mjesto, da može potražiti neko svoje mjesto pod suncem. Možeš li zamisliti da ostaneš i živiš ovdje u Hrvatskoj, da li ti neko savjetuje da trebaš nešto poduzeti sada kada si ovdje? Koliko su naravno spremni razgovarati o tome. Razmišljaš li nekad o tome kako bi bilo da si ostao u svojoj zemlji? Razmišljaš li o tome kako bi bilo da se vratiš tamo? Što misliš da bi te tamo čekalo kada bi se vratio? To su sve neke od mogućih podtema i pitanja. I mislim da smo na predzadnjem slajdu. Nika, molim te još jednom. Dakle, tu ga malo pitamo o rizicima, je li svjestan opasnosti koje je prošao, što ga dalje očekuje na tom putu. Informiramo ga o tome da u Hrvatskoj postoje neka djeca koja su kao on došli tako bez pratnje ili su bila razdvojena, ali su se ostali i zadržali ovdje i žive danas ovdje. I imamo primjere toga, jel? To su neki primjeri dobre prakse iz Hrvatske. Nije to puno djece, ono se to danas mladi ljudi samostalni koji rade svoje poslove, koji su se oženili, imaju djecu i studiraju i tako dalje. Uspješni su, integrirani su. U nekim drugim kontekstima, ne znam, u Italiji, u Nizozemskoj imaju ti takozvani peer programi podrške, jel, njihovih sunarodnjaka koji su možda nešto malo stariji od njih, koji ih malo upućuju, informiraju o tome sve što ih ovdje čeka i tako dalje i dajemo određenu vrst podrške. Jel. Kod nas je to možda vjerojatno u začetku, ali nije da ne postoji. I mnoga djeca neka od djece koja su danas u Hrvatskoj dijele svoje iskustva. Imat ćemo priliku i čuti sigurno na završnoj konferenciji. Da li bi htio ostvariti spajanje svoje obitelji dok si ovdje u Hrvatskoj? Što bi općenito bio neki razlog koji bi te zadržao ovdje? I dobro, sad ne bi se možda, već smo lagano pri kraju ostavili još vremena malo za neke završne riječi. Čuli smo malo i oko tog traženja i spajanja obitelji, što to sve podrazumijeva, koje to sve aktere uključuje. Kažem, opet ćemo imati priliku više o tome u priručniku. Procedura spajanja obitelji i vi možete pomoći u procesu spajanja s obitelji, razgovarajući s djetetom i prateći njegove reakcije, te ga umiriti i pripremiti na sam čin. Dakle, ako se spajanje obitelji nešto što će se realizirati, posebni skrbnik tu ima neizostavnu ulogu u toj proceduri. Ali vi kao odgajatelj možete zapravo napraviti sve ove predradnje i emotivne i psihološke da djetetu pojasnite što ga očekuje, da ga umirite, da ga pripremite
vrlo vjerojatno na ponovni susret sa roditeljima koji je moguće prošlo i godinama, da se nisu vidjeli i tako dalje i tako dalje. Tu vaša uloga zapravo može biti neizostavna. Evo, Nika i Lana, Ivana, ja bih tu stao. Znam da imamo još neki 12 minuta pa da pokušamo nekako sumirati i zatvoriti sve. Hvala. Slažem se, Drago, hvala puno. Podijelit ćemo i prezentaciju, ali moram reći unatoč tome, mnogima je kraj radnog vremena zbog čega odlaze, ali imamo prisutno još 150 sudionika, pa bih ipak iskoristila i priliku možda i dati riječ nekima od njih koji možda spreman se javiti, neka digne ruku, ili možda, evo, mislim da imamo već dignutu ruku, ili ko želi se može se javljati putem četa. Nika, ako vidiš i prepoznaš nekoga koji je digao ruku, samo trenutak, možda da im omogućiš i da se jave. Ali zapravo evo završavamo polako, vidim zapravo vrlo pozitivne komentare putem četa i zahvalni smo vam što nam se javljate na ovaj način. Evo, samo da je ruku je digao Grujović, ili digla, ispričavam se. Pa evo, ne znam da li želi nešto možda podijeliti ili je slučajno stisnuta, pa evo, ja sam dozvolila u slučaju da se želi javiti. Možete nam se javiti, imate riječ. Da, čujemo. Čujete, ok. Čujemo. Ja sam se htjela zahvaliti vama kao predavačima. Nekako zvučali ste autentično, a to za mene znači da se vidi da vam je stalo. Da je vama ova tema važna i nekako se to i prelije i nas kao slušatelje, sudionike. Moju pažnju ste svo vrijeme držali, iako je bio dosta toga što sam ja jednostavno zbog prirode svoga posla morala znati i znala, ipak pažnju ste mi držali. Ja mislim da to dovoljno govori o tome koliko ste uspješni bili i koliko ste bili jasni i zanimljivi. I ja sam uživala svo vrijeme i ova tema je bila važna. Ono što mi se još sviđa posebno, to je taj spoj teorije koja je važna, onda onih zakonskih propisa, ali negdje i primjera iz prakse. Tako da ja bih vas pohvalila i zahvaljujem se na prilici što sam mogla sudjelovati. Ja inače osobno volim susrete uživo, međutim ja sam rođena u prošlom stoljeću, imam preko 50 godina, ali evo ovo su draže te digitalizacije kada ipak imamo priliku dosta nas sudjelovati. Mislim, to uživo ne bi bilo moguće, tako da evo, ja se osobno nadam još nekim prilikama susresti s vama, pa makar ovako online. Evo, hvala još jednom na svemu, zanimljive teme, potrebne teme u praksi, korisne teme i zaista mislim da ste stvarno ovo sjajno organizirali i proveli. Hvala vam, možete nam reći gdje radite? Ja sam socijalni pedagog, radim u Hrvatskom zavodu za socijalni rad, područnom uredu Dubrovnik. Odlično. Hvala, drago mi se. Hvala vam puno, evo ove riječi puno znače, pogotovo da zvučimo i autentično i kombinacija bila je potreba za teorijom, ali i za praktičnim pristupom. Nadam se da će ovo biti korisna ne samo edukacija, nego evo i ove intervencije koje smo razvili, koje ćemo također podijeliti s vama kada dođe vrijeme. Drago, mislim da si se htio javiti, ili mi se čini? Ne, evo sad paralelno samo pišem da link je ipak proradio nešto malo sa nekom odgodom, ali nema veze, ne morate sad, poslaćemo vam uz prezentaciju i druge materijale. Hvala vama ovoga. Bilo je izazovno, ovo je za mene najveća publika pred kojom sam ikad nešto izlagao, vjerujem i za kolegice. I da, malo uvijek sa tehnikom i tehnologijom, ali bit će sigurno prilike da ćemo se nekada i vidjeti uživo na nekim možda manjim skupovima ovog tipa. Hvala. Nika, jel imamo još koju dignutu ruku? Nemamo ništa ne vidim da je dignuto, samo u chat stavljaju. Evo, za sad je to bilo od dignutih ruku, ali ako neko još bude dok smo tu, ja ću ga svakako pustiti da kaže riječ dvije. Hvala. Lana, vidim da si ti uključila zvuk, pa pretpostavljam da isto možda nešto želiš reći.
Ja sam samo htjela zahvaliti još jednom i UNICEF-u i centru na pozivu da sudjelujemo u današnjoj edukaciji i evo, drago mi je ako smo uspjeli svi zajedno zadržati. Mislim, online predavanje je stvarno izazov i za predavače i za polaznike, tako da mi je drago ako smo im zadržali pažnju. Hvala.